Dragi moji gledatelji, u današnjoj emisiji ću vam govoriti o daleko najvažnijim mineralima koji značajno djeluju na kontrolu vaše tjelesne težine. Mi živimo u vremenima kad je ogromna pandemija pretilosti u cijelome svijetu. Prekomjerna zapravo tjelesna težina je u uzroku praktično svih ovih najgorih bolesti modernog čovjeka. Jer pretilost je vezana i za visoki krvni tlak, i za bolesti srca, recimo za dijabetes i puno toga, i mi svi što želimo imati normalnu tjelesnu težinu i informacije o zdravom načinu života itekako nama mogu pomoći. Ovi minerali koji ću danas govoriti su ključni da ih uzimate uz namirnice ili još da je još jednostavnije da uzimate ih uz kvalitetne dodatke prehrani. Mi danas razmišljamo da ovo specijalno bitno za osobe kada pređu recimo 40 godina života pa nadalje, jer su ove osobe u još većem riziku od razvijanja svih onih bolesti, naravno i prekomjerne tjelesne težine. Ova emisija će vas oduševiti. Prije nego što krenem sa emisijom, želim obavijestiti da moja treća knjiga koja se naziva Čudesni prirodni lijekovi drugi dio je u službenoj prodaji od 15.11. koji možete kupiti na internetskoj stranici Mario Lab.hr čak od 1.11. O tome ću nešto više reći u kasnijem dijelu emisije. Danas ću vam govoriti o najbitnijim mineralima za kontrolu tjelesne težine. Veliki broj osoba nikada nije razmišljao o mineralima kao ključnim regulatorima tjelesne težine. Postoje bitni minerali koji kontroliraju metabolizam, masti, potrošnju energije. Pokazalo se da nekoliko mikronutrijenata pomaže pozitivno regulirati težinu i sastav tjelesne masti, nudeći prednosti koje se kreću od povećanja metabolizma, smanjenja apetita i stabilizacije šećera u krvi. Dakle, govorit ćemo o mineralima koji će vama dati enormnu šansu da vaši nutrijenti u tijelu bolje funkcioniraju, da brže sagorijevate masne naslage i da sprečavate nešto što se naziva rezistencija na inzulin, koji je jedan od glavnih pokretača, naravno, dijabetesa tipa 2, a kasnije svih ostalih problema. Na prvom mjestu ću vam preporučiti kalcij. Kalcij je vrlo važan za vaše zdravlje. U stvari u tijelu ga imate više kalcija nego bilo kojeg drugog minerala. Sastoji se od većine vaših kostiju i zuba, igra ulogu u zdravlju srca, radu mišića i živčanoj signalizaciji. Studije pokazuju da pretile osobe često imaju kroničan nedostatak kalcija. Ukoliko vam nedostaje ovaj mineral, imate puno veću potrebu za hranom i prejedanjem. Kalcij je bitan za jedan proces našega tijela koji se naziva termogeneza. Kalcij povećava temperaturu našeg tijela, ubrzava metabolizam, omogućuje našem tijelu da učinkovito pretvara hranu u energiju. Povećava oksidaciju masnih kiselina, ukratko, kalcij potiče prirodno sagorijevanje masnih naslaga i potiče zdrav gubitak tjelesne težine. Kalcij u probavnom sustavu stimulira proizvodnju hormona koji potiču gušteraču za proizvodnju inzulina i ovo je ključno, naravno bitno za reći, specijalno za osobe koje imaju rezistenciju na inzulin i dijabetes tipa 2. Danas došle su ove najnovije studije što su mene šokirale, kažu da u modernim zemljama razvijenog svijeta, tu razmišljamo, ne znam, Sjevernu Ameriku, Europu, Australiju i sljedeće zemlje, gdje imamo ove vrste informacija, čak je ovoliko rapidno došlo da svaka druga odrasla osoba već sada ima dijabetes tipa 2 i rezistenciju na inzulin. A da toga zapravo niste svjesni jer ne pratite simptome, a kada dobijete prve simptome bolesti najčešće bude kasno i onda imamo veliki broj problema. Zato je ključno razmišljati. Dakle, kalcij vam treba u vašem tijelu za brže sagorijevanje masnih naslaga, manje osjećaj gladi i generalno za normalnu funkciju inzulina. Drugi mineral koji ću vam preporučiti je jod. Jod je vrsta minerala koji se prirodno nalazi u zemljinom tlu i oceanskim vodama. Mnoge slane vode i biljne namirnice sadrže jod. Ovaj mineral je najrasprostranjeniji u jodiranoj soli. Najvažnija žlijezda našega tijela za kontrolu tjelesne težine je štitnjača. Najveća koncentracija joda je u štitnjači, čak 20 do 40 puta viša nego u krvotoku. Nešto joda se nalazi u grudima i plućima. Jod igra glavnu vitalnu ulogu u zdravlju štitnjače. Vaša štitnjača koja se nalazi u podnožnju prednjeg dijela vrata pomaže u regulaciji proizvodnje hormona. Bez joda proizvodnja hormona štitnjače može se smanjiti. Kada vaša štitnjača radi normalno, imate puno bolju kontrolu nad hormonima koji izazivaju glad i sitost i na ovaj način bolje kontrolirate zdravu tjelesnu težinu. Ovo je informacija koju veliki broj vas zna, specijalno vi žene.
ste u jako velikom problemu kada oboljevate od bolesne štitnjače. Specijalno je vezano za žene kada uđu u predmenopauzu, menopauzu i kasnije. Veliki broj vas upravo ima ovih teških hormonalnih poteškoća. Vi sami ste primijetili kada imate bolesnu štitnjaču, jedan od onih simptoma bolesne štitnjače biti će prekomjerno nakupljanje masnih naslaga i demljanje. Naravno, to je veliki problem jer specijalno ključnu ulogu u vašem zdravlju će imati jod. Zato svi što zapravo želite unositi jod u optimalnim dnevnim dozama, pa da bi onda uz jod kontrolirali funkciju štitnjače, kontrolirali metabolizam i bolje kontrolirani tjelesnu težinu, što je jako bitno. I moja treća mineral za kontrolu tjelesne težine, i velikom broju osoba će ovo biti čudno, je krom. Studije pokazuju da kroničan nedostatak kroma u tijelu potiče veću želju za hranom. Krom je bitan mineral koji nam je potreban u malim količinama. Poznat je po tome što pomaže ljudima u kontroli žudnje za šećerom. To je vjerojatno zato što pomaže poboljšati djelovanje inzulina i pojačava metabolizam hranjivih tvari. Uzimanje 200 mikrograma kromovog pikolinata 3 puta dnevno uz obroke može pomoći u poboljšavanju osjetljivosti na inzulin, smanjiti razinu kolesterola i triglicerida u tijelu. I tim bolje kontrolirate tjelesnu težinu. Molim vas, kada jedete namirnice bogate kromom, konzumirajte ih sa namirnicama koje su bogate vitaminom C. Izvanredno zajednički djeluju u tijelu i ovo su ključni minerali za kontrolu tjelesne težine. Još jednom napominjem, kalcij, jod i krom će biti minerali koji su jako bitni. Uz ovo sve, osobno ću vam preporučiti da pod hitno počnete prakticirati nešto što se naziva isprekidani post, o kojima sam napisao knjigu. Prakticirat isprekidani post, jedući umjerenu hranu, zdravu hranu, ili ako to ne možete, što najčešće niste u stanju, morate uzimati visoko kvalitetne dodatke prehrani koji vam ovdje mogu pomoći. Zato će moja preporuka svima vama biti da ove minerale koji vama trebaju uzimate uz kvalitetne dodatke prehrane, zapravo najbolje dodatke prehrane na svijetu, koji se nazivaju Fitline. Ovdje dolje ispod video zapisa imate specijalni link gdje se naziva Fitline link i odmah možete kupiti nešto što se naziva optimalni set. Što je optimalni set, moji dragi gledatelji? Optimalni set su daleko najvažniji minerali i vitamini za vaše zdravlje u 24 sata koje dobijete u 3, ajmo reći, kutije, 3 forme. Prva kutija se naziva Power Cocktail, ja s njim počinjem zapravo svaki dan, i nešto što se naziva Restorate i Activist. Ova 3 dodatka prehrani, kada ih uzimate, onda je kao da ste uzimali najbolju hranu svaki dan sa najvećom koncentracijom ovih bitnih minerala i vitamina. Nažalost, mi živimo u vremenima kada je 99% ovih dodataka prehrane koje mi kupujemo izuzetno loše kvalitete. I vi kada kupite sad recimo krom, kalcij ili ne znam šta od nekakvih dodataka prehrani proizvođača koji su jako loše kvalitete, što najčešće je, vi od ovoga ne možete imati ništa. Nažalost, ja bih ovo sve vama rekao da idete uz hranu svaki dan, međutim, nažalost, ova hrana koju mi danas jedemo je krcata sa tisućama kemikalija. Zato smo mi ovoliko bolesni i zato smo ovoliko imamo prekomjernu tjelesnu težinu. A još jednom napominjem, prekomjerna tjelesna težina je danas ogromna pandemija u cijelom svijetu. U korijenu je svih ovih bolesti koje imate. Dakle, vi ako imate bolesti srca, imate bolesti bubrega, bolesti jetre ili bilo koju drugu bolest, i ako imate još prekomjernu tjelesnu težinu, vaša situacija će se rapidno pogoršavati. Najžalosnije zapravo u svemu tome da ovo sve se može prevenirati sa zdravim načinom života, zdravim režimima prehrane i prirodnim lijekovima. Zašto to mi ništa ne radimo? Zašto su bolesti u rapidnom porastu? Zašto je debljina u rapidnom porastu? To se sami možemo zapitati. Ja znam u čemu je to razlog. Ja sve vas educiram zadnjih 5 godina kako da poboljšate svoje zdravlje. Zato ću vam preporučiti, kupite Fitline set, svakodnevno ga pijte, imate najbolje minerale, vitamine u jednom danu. Rekao sam, to je kao da jedete hranu najkvalitetniju tog dana što i nikad nećete pojesti. I ovo je specijalno bitno za sve vas nakon 45. godine života, jer vi praktično sigurno imate kroničan nedostatak minerala i vitamina. Koji su, vi naravno njih ne znate dok ne napravite krvne testove, a ko će od vas to napraviti. I zato drugi put ako odete u dućan i počnete kupovati ono smeće od hrane, razmislite da kupujete manje toga smeća, pa da malo investirate u svoje zdravlje, pa da počnete razmišljati kako će vama pomoći adekvatni minerali i vitamini. I još informacija nam bitna za kraj.
Kao što sam rekao, moja treća knjiga izlazi 15.11. Odlučio sam svima vama pokloniti 30% popusta na kupnju seta moje prve 3 knjige. Sve te 3 knjige možete od 1.11. kupiti u prednarudžbi ili odmah zapravo na internetskoj stranici mariolab.hr. Za sve vas koji već imate moje knjige, ova nova knjiga će vas apsolutno oduševiti. Stotine novih informacija, stotine novih recepata, puno informacija o prirodnim liječenjima i gdje vas ja učim kako spriječiti i liječiti najgore bolesti modernog čovjeka. Učite, educirate se, zato pišem knjige, zato radim ove video zapise i ako ćete me poslušati, bit ćete na punoj bolje situaciji. Hvala lijepo što me pratite me i dalje, Bog vas blagoslovio. Bog blagoslovio i vašu obitelj. Prije nego što odete, moji dragi gledatelji, preporučit ću vam još jednu informaciju vezano za super zdrav način i gubitak kilograma u jednom specijalnom napitku. To možete pogledati u ovom video zapisu pored mene. Hvala još jednom, vidimo se drugi puta. Lijepi pozdrav!